Nakon olujnog nevremena koje je jučer zahvatio Tuzlanski kanton, danas se zbrajaju štete u gradovima i općinama. Među najzahvaćenijim bile su Tuzla i Živince, gdje je jaka kiša praćena ledom u popodnevnim satima prouzrokovala manje materijalne štete. Led veličine teniske loptice u Živinicama je najviše štete nanio u mjesnim zajednicama Šerić i Priluk i Suha. Oštećena su vozila stanovnika ovog područja, a led je nanio štetu poljoprivrednicima koji se bavi plasteničkom proizvodnjom. Ono što je možda najinteresantnije da postoje poljoprivredna porodična domaćinstva koja se bave plasteničkom proizvodnjom i gradski štab civilne zaštite, odnosno grad Živince, će vidjeti na koji način bismo eventualno u skladu sa zakonskim mogućnostima mogli da pomognemo isključivo toj kategoriji stanovništva. Pa ćemo o tome sutra u konačnici donijeti odluku. Situacija nije značajno bolja bila ni na području Tuzle. Zoran Jovanović, direktor civilne zaštite Tuzlanskog kantona, kaže da su službe civilne zaštite odgovorile zadatku u pružanju pomoći stanovništvu. Sinu, znači oko 17.30 do 18 sati bilo je nevrijeme u vidu olujnog vjetra, jaki kišni padavina i na nekim dijelovima grada Tuzli pojavila se i ledne padavine, isto ovako u ovom obimu, u veličini kao i u dobu istoku, znači ogroman led, kugle leda veličine teniske loptice, evo zabilježene su zapadnim dijelovima grada. Kako navode iz civilne zaštite Tuzlanskog kantona, nastale štete se tek sumiraju. U narednim danima meteorolozi najavljuju zahlađenje i padavine.